Ako sagrešenje
Wollnoi ne wollno. Dam Gospod, Bog naš, nastani duše njihove, gdje sve pravedne duše počivaju. Hrista, besmrtno cara i Boga našega. Gospodu se pomolimo. Bože, duhova i svakoga tijela koje smrt satro i đavola pobjedio, živo svijetu tvome darovati, sam Gospodu pokoj, duše usnuli sluga tvoji, koje pomenu smo mjestu svijetlo, mjestu cvjetno, mjestu odmora, odakle odbježe svaki bol, tuga i uzdisanje, svaki grijeh što su učinili riječ, udjelili mišlju, kao blagi čovjeko ljubi Bog oprosti, jer nema čovjeka da žive, da ne griješi, ti si jedini bez grijeha, pravda je tvoja, pravda vječna, riječ je tvoja istinita, jer si ti vaskrsenje, život i pokoj, usnuli sluga tvoji Hriste Bože naš, i tebi slavu uznosimo, sa bespočetnim tvojim ocem, presvetim, blagim, životvornim tvojim duhom, sada i uvijek i u vijekove vjekova. Vaskrsli iz mrtvih, Hristos istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje matere, sveti slavni, svehvalni apostola i svi sveti neka duša nas predstavlji sluga svoji, u naseljima pravedni nastanju naruči Avrama, Isaka i Jakova u pokoji i s pravednima da pribre i spase kao dobri Bog koji voli čovjeka. Blaženom usnuću vječan pokoj podaj, Gospode, usnuli slugama tvojim i učini vječan spomen. Blaženom usnuću vječan pokoj podaj, Gospode, usnuli slugama tvojim i učini vječan spomen. Blaženom usnuću vječan pokoj podaj, Gospode, usnuli slugama tvojim i učini vječan spomen. Blaženom usnuću vječan pokoj podaj, Gospode, usnuli slugama tvojim i učini činio vječan spomen. Blaženom usnuću vječan pokoj podaj, Gospode, usno sluge tvome miladinu i učini mu vječan spomen. Blaženom usnuću vječan pokoj podaj, Gospode, usno sluge tvome Jovanu i učini mu vječan spomen. Blaženom usnuću vječan pokoj podaj, Gospode, usno sluge tvome Kosti i učini mu vječan spomen. Blaženom usnuću vječan pokoj podaj, Gospode, usnom slugi tvome Radivoju i učini mu vječan spomen. Blaženom usnuću vječan pokoj podaj, Gospode, usnom slugi tvome Nedeljku i učini mu vječan spomen. Blaženom usnuću vječan spomen. Blaženom usnuću vječan pokoj podaj, Gospode, usnom slugi tvome veselinu i učini mu vječan spomen. Blaženom usnuću vječan pokoj podaj, Gospode, Vječna pamjat, vječna
vječna im pamjet, Bog da im duši prosti i da pomiluje, neka ostanu vječno svjećanju i kod Gospoda Boga, a i kod roda svoga. Neka vam Gospod Bog podari snage i moći, ako Bog da, da svake godine na današnji dan dolazite ovdje na ove njihove grobove, da palite svijeće voštanice za pokoj duša njihovi, a da svoju djecu učite istoriji onako je kakva jeste bila, da nisu samo Srbi zločinci bili, nego da su bili i druga strana. Vaši preci nisu nikoga napadali, već bili su napadnuti i na pragovima svojih domova, braneći svoj kućni prag, braneći svoju krsnu ikonu, braneći ono što su naslijedili od svojih predaka, oni su svoje živote položili. Nemojte to, braćo i sestre, nikada zaboraviti, nego uvijek se na današnji dan ovdje okupljajte, a na vašu molitvu u Jelačićima također uvijek da se okupljate, da vašu djecu dovodite tamo, da vide gdje ste se rodili, gdje ste vi odrastali i nemojte svoju zemlju za badava prodavati. Živi, zdravi, Bogom blagosloveni ako Bog da bili, dugo potomstvo iza svih vas ako Bog da ostane. Bog da im duši prosti i da pomiluje. Sada vi te svijeće vaše stavite. Predstavnici lokalne uprave i samouprave, predstavnici Subnora i svi ostali građani. Danas smo se okupili na 19 godišnjici stradanja vaših, odnosno i naših članova porodica, baka, majki, boraca, koji su nisu vjerovali da će biti napadnuti na svojim ognjištima, ali su doživjeli da nijedan od njih nije preživio, odnosno ostavili su svi svoje živote na kućnom pragu, kao što reče naš sveštenik. Ja vas molim ispred organizacije porodica poginulih boraca da dovršimo još ono što smo započeli u selu Jelačići i da se okupljamo kako ovdje, tako i gore. Ne možemo nadoknaditi ničim, ali možemo ničim žrtve, ali možemo da poučavamo mlađe generacije koju su žrtvu oni dali na današnji dan, odnosno uvijek su se birali veliki praznici kao što je Božić i ova Srpska Nova godina i svi ostali praznici na našem području, je to bio Veliki petak, Vaskrs, znači na sve naše najsvjetlije dane u pravoslavlju napadani su svi na svim mjestima, ratištima, a ovo je bio napad na selo iz koga, kao što smo rekli, niko se nije mogao da spasi. Predstavnici ovih lokalne zajednice zajedno sa nama pokušat ćemo u buduće da u Jelačićima, a i ovdje ako bude bilo šta potrebno da se dograđuje, da budemo u zajedništvu i da uvijek dolazimo i ako bude ko u mogućnosti i da se vrati, da ne ostane zemlja pusta. Ja sam imala jednu ideju, proste što je danas govorim, da se u tim selima bar zasadi ili voće ili nešto da ne bi ostala da zarasta. Vidjeli ste u onom selu susjednom muslimanskom asfalt i čini mi se rasvjeta, a naše, odnosno vaše kuće su samo zidine na kojima se okupljate i vi i mi. Ja toliko.